Dobro, dragi učenici, nastavljamo s našim video lekcijama. Danas ćemo se baviti ujedinjenjem Italije i Njemačke. Dosta riječi o opsežnom gradivu, probat ćemo se ograničiti na nekih 15 minuta. Znači, prošli smo gospodarsku povijest, prošli smo nekakvu ekonomsku povijest i sada zapravo nastavljamo nakon razdoblja revolucije u Europi iz 1848-49. Pa onda, eto, krenut ćemo sa ujedinjenjem Italije. Cijeli pokret o kojem ste već učili u prvom polugodištu zove se Risorgimento ili ujedinjenje, pa možemo početi od nekakvih jednostavnih faktova. Evo, već smo spominjali tijekom proljeća naroda gospodina Giuseppea Mazzinija, koji je bio jedan od boraca za ujedinjenje Italije, ali Habsburška vojska je ugušila te njihove ustanke na sjeveru Italije u bitkama kod Navare i Custoce. Evo, znači čovjek je imao svoju ideju u ujedinjenju Italije i onda će pokušati jedan ustanak u Milanu tijekom 50. godina, ali to mu neće uspjeti jer će države koje će predstavljati europski apsolutizam i dalje biti za takav pokušaj prejake. Uglavnom, bilo je još nekih ekspedicija koje nama neće biti toliko bitne do daljnjega, postojat će neki drugi ključni trenuci. Postoja jedan političar, Camillo Cavour, koji imao jednu drugačiju viziju ujedinjenja Italije. On je bio premijer Kraljevine Sardinije i Piemont. Kad malo geografski pogledamo, sjetite se, riječ je zapravo o ovom ovdje području krajnjeg sjevero-zapada Italije sa glavnim gradom Torinom. Povežite to s geografijom, sjetite se onog industrijskog trokuta Torino, Milano, Genova. I znači imali su u svom posjedu i otok Sardiniju. On je smatrao da državu treba liberalizirati, da je to put prema naprijed, međutim on sam htio poboljšati gospodarsko stanje države, ali sam nije mogao ići prema ujedinjenju Italije bez potpore neke vanjske sile, jer sjeverom Italije, kao što ovdje vidite, vladaju u to vrijeme Habsburgovci i mala vojska Piemonta ne može ići sama protiv Habsburgske monarhije. Zato su sklopili Francusko-Piemontski savez, koji je funkcionirao tako da tijekom Krimskog rata, koji smo već pričali, 1853-56, u kojoj su Francuzi ratovali protiv Rusa na području poluotoka Krima, Piemont će također poslati svoje odrede i tako će se roditi to jedno savezništvo. Znači, sjetite se što smo govorili, da će mali Piemont trebati velikog sponzora, to jest zaštitnika. I sada ovdje imamo područje da je Italija bila rascjepkana na Piemont Sardiniju, Kraljevinu dviju Sicilija, Papinsku državu i, ajmo reći, austrijski sjever koji je okupljao pokrajine Lombardije i Veneta, znači gdje su danas Milano i Venecija. Postojali su tijekom 50-ih, znači brojni ustanci, ali bez nekakvog uspjeha. Napoleon III. Je tu se upetljao toliko što je pokušao sa Austrijom dodatno podijeliti Italiju, međutim neće doći do nekog konačnog odgovora, dogovora između dvije strane u diplomatskoj krizi koje su teško komunicirale jedno s drugom, jer vi u kontinentalnoj Europi imate Francusku i Habsburšku monarhiju kao vodeće nekakve vojne sile, ako ne brojimo Rusko carstvo na istoku Europe. Tako da ujedinjenje Italije u tom navratu nije bilo uspješno provedeno. Međutim, postoje još jedan avanturist, Giuseppe Garibaldi, Giuseppe znači Josip. To je bio jedan čovjek koji je bio, možemo to nekako reći, profesionalni revolucionar. Cijelog života se je borio znači za ujedinjenje različitih zemalja, oslobođenje od kolonizatora. On je stekao na neki način svjetsku slavu jer je, na primjer, u Urugvaju bio kapetan mornarice u borbi protiv Španjolaca, a kasnije će tijekom američkog građanskog rata Abraham Lincoln će mu nuditi čak mjesto da bude vođa njihove mornarice na strani vojske sjevera, o čemu ćemo pričati u našim narednim lekcijama. Međutim, on je u jednoj vrlo hrabroj ekspediciji se 1860. godine iskrcao sa 1000 dobrovoljaca na jugu Italije, na Siciliji i krenuo u rušenje Kraljevine dviju Sicilija s ciljem da se jednog dana ta područja ujedine u jednu državu, znači sve zemlje, sve male državice na području Apeninskog poluotoka. Kada je jednom srušio vlast Bourbonske dinastije u Kraljevstvu dviju Sicilija,
onda će predati vlast Vittoriju Emanuelu, zapamtite to ime i prezime, jer ta osoba je bila kralj države Sardinije i Piemont, dok je Camillo Cavour bio njezin premijer. I kada su se jednom Piemont i kraljevina Divna Sicilija ujedinile, onda je bila proglašena 1860. godine kraljevina Italija. Molim vas, zapamtite da u tom trenutku središte Italije još nije pod njihovom kontrolom, pa je prijestolnica te države, te jedne međufaze u ujedinjenju, bila u Torinu. Torino je bio glavni grad kraljevine Piemonta i Sardinije. Što će se dogoditi? Potpuno ujedinjenje Italije će se dogoditi tek 10 godina kasnije, jer ključni događaj za ujedinjenje Italije bile su dvije bitke između Francuske i Habsburške monarhije 1859. godine. To su bile bitke kod Magente i Solferina. Molim vas, zapamtite ovaj Solferino, jer će jedna osoba imenom Henri Dinant će biti sudionik te bitke i zamijeniti će jako velik broj poginulih i zgrožen onim što je vidio posljedicama ranjavanja, ostavljanja ranjenih na bojištu. Pokrenut će jednu peticiju, jednu akciju da se pokrene inicijativa za utemeljenje organizacije koja će pomoći svim pogođenima ratom bez obzira na njihovu stranu, pa će onda taj Henri Dinant započeti stvaranje organizacije koju mi danas pamtimo kao Crveni križ. U tim bitkama kod Magente i Solferina austrijska vojska će biti poražena. I tu će zapravo biti otvorena daljnja vrata za ujedinjenje Italije. I zato će onda te 1860. biti, 61. biti i proglašena kraljevina Italija. Međutim, Talijani nisu uspjeli osvojiti središnji dio Apenina, papinsku državu i toskanska vojvodstva. Zašto? Što se točno dogodilo? Papinsku državu su štitili francuski vojnici. Iako su nekoliko puta pokušali Talijani na juriš zauzeti papinsku državu, nisu nikada uspjeli. I zapravo potpuno ujedinjenje Italije će moći biti provedeno tek 1871. jer će se francuska vojska tijekom 1870. i 71. morati povući iz papinske države u Francusku, jer će Francuska tada ratovati sa Pruskom. O tome ćemo pričati za koju minutu. Tako da potpuno ujedinjenje Italije u onom obliku u kojem mi nju danas znamo će se dogoditi tek 1871. godine. Znači, imate situaciju gdje onda papa u znak gubitka svoje svjetovne moći, nestanka papinske države, povukao se u jedan dio Rima koji se zove Vatikan, ali još neće biti formirana Vatikanska država, o tome ćemo učiti tek u četvrtom razredu. Rim će postati glavni grad konačno ujedinjene Italije, do tada je to bio Torino, kasnije će biti Rim, tako da zapamtite to. I sada ovdje možemo onda vidjeti kako će to izgledati u jednoj od sljedećih faza. Evo, vidite da zapravo sve više jedna boja preuzima zapravo ostatak Italije, pa se polako ide prema ujedinjenju. Što će biti bitno tijekom Risorgimenta? Oni će biti inspirirani romantizmom. Ja ovdje sada od vas tražim da se podsjetite gradiva iz hrvatskog jezika, umjetničkog razdoblja romantizma, gdje zapravo dosta je nošen taj jedan nacionalni naboj kao ključna stvar za razvoj romantizma općenito. Tako da će tada biti rođena ideja o Talijanima kao jednom narodu sa jednim jezikom, sa zajedničkom kulturom. Cilj će biti izgradnja talijanske nacije, znači naroda koji ih nešto povezuje, i nacionalne svijesti da su svi Talijani. Tako da će biti izdavana i određena književna djela koja će poticati na to. Naprimjer, Giuseppe Verdi, njegova famozna opera Aida, vjerujem da ste pričali iz glazbene umjetnosti, je bila na neki način inspirirana tom borbom za ujedinjenje Italije. Tu dolazimo do jednog novog pojma koji će biti jako važan i za hrvatsku povijest, a to je iredenta. Postavilo se pitanje gdje zapravo završava ujedinjenje Italije. Šta znači da su svi Italijani ujedinjeni? Sada je formirana kraljevina Italija, ali postoji još brojna područja gdje žive Talijani, a nisu u Italiji. Konkretno, područje Južnog Tirola je još uvijek ostalo u Austriji. Onda imali ste velik broj Italijana koji žive na obali istočnog Jadrana u današnjim hrvatskim zemljama. I onda su političari, nacija je smatrala da je potrebno da jednog dana diplomatskim putem ili vojnom silom
i taj dio bude pripojen talijanskim zemljama i tako se je razvio pojam iredenta ili ujedinjenje ili neoslobođena Italija. Znači, cilj je bio priključenje svih područja gdje žive Talijani, a taj pokret će trajati dugo nakon ujedinjenja Italije, bit će aktivan i tijekom 20. stoljeća. I on će kulminirati na neki način nakon Prosvjetskog rata kada će naši krajevi završiti pod talijanskom upravom. No, to je gradivo za četvrti razred. Evo, toliko o ujedinjenju Italije. Koliko je prošlo vremena? 10 minuta. Onda možemo krenuti odmah i na ujedinjenje Njemačke. Da bi se Njemačka ujedinila, taj proces je bio dosta kompliciraniji, jer moramo se malo vratiti u povijest. Sjetite se postojanje Svetog Rimskog carstva koje je imalo na stotine državica, bio je jedan miks, jedan konglomerat slabo povezanih kneževina. Sjetite se da su Habsburgovci bili stoljećima titularni carevi te tvorevine, međutim to će im uzeti, sjetite se tko, Napoleon, i on će ukinuti Sveto Rimsko carstvo, međutim on će pomoći u ujedinjenju Njemačke tako što će od hrpice tih državica stvoriti nekakve veće cjeline. Među tim državama koje su činile njemački teritorij, najviše se isticala Kraljevina Pruska. Ovdje na karti vidimo, znači, da najveći dio njemačkog teritorija čini Pruska, čini ga Habsburška monarhija i niz manjih država, i to će biti isto kompliciran zadatak za ujediniti. Tako da, što je još potaklo to nekako zbližavanje Njemaca? Isto, imali su zajedničku kulturu, imali su zajednički jezik. Međutim, imate razlike gdje je jug bio pretežito katolički, dok su na sjeveru pretežno živjeli protestanti, tako da su postojale i nekakve razlike. E sad, želju za ujedinjenje je poticala gospodarstvo i urbanizacija. To je razdoblje prve i sada već i druge industrijske revolucije i uglavnom tijekom tog razdoblja veći broj Njemaca seli u gradove, prelazi iz primarnog u sekundarni sektor, pričali smo o posljedicama industrijskih revolucija i uglavnom postojaće određeni i iseljenički valovi u potrazi za boljim životom. Tako da tu se sada pojavljuje jedna figura, vrlo važna za drugu polovinu 19. stoljeća, to je bio jedan pruski plemić, titula za pruskog plemića i Junker, koji se zvao Otto von Bismarck. I on je nije imao zapravo nekakvih iluzija, nego je znao da postoje preveliki broj vanjskih političkih sila tipa Rusije, Francuske, Habsburške monarhije koji su protiv ujedinjenja Njemačke u jednu državu. I zato je on bio poznat po jednoj svojoj izjavi da neće se za diplomatskim stolom raspravljati o ujedinjenju Njemačke, za zelenim stolom se to kaže, nego isključivo vojnim načinom. Krvlju i željezom će biti Njemačka ujedinjena. To je bio nekakav njegov, možemo reći, moto. On postaje premijer 1862. i tu će se uplesti u jednu uvertiru, jedan rat koji će započeti proces ujedinjenja Njemačke, a to će biti rat oko nasljedstva za jednu pokrajinu na jugu na sjeveru današnje Njemačke koja je tada pripadala Danskoj, zvala se Schleswig i Holstein. Dogovor je bio da Austrijanci imaju Schleswig, a da Pruskoj ostane Holstein, i onda su one to zajednički dijelile, međutim Otto von Bismarck je izazvao rat u kojem će zapravo ta situacija biti nešto izmijenjena. S obzirom da tim ratom u Danskoj Austrija neće biti zadovoljna, to će dovesti do napetih odnosa između Pruske i Austrije, znači dvije vodeće države u njemačkom svijetu. Tako da će 1866. Otto von Bismarck povesti jednu brzu vojnu akciju protiv Habsburške monarhije. S obzirom da je Njemačka bila industrijaliziranija zemlja, imali su naprednije oružje, imali su veću gustoću željeznica pa su brže mogli prebacivati vojnike s ratišta na ratište u odnosu na Austriju, Austrija je bila odlučujuće poražena u bici kod Sadove ili današnji grad Hradec Kralove u središnjoj Češkoj, i Austrija je tu potpisala kapitulaciju. Znači, primijetite kako u razdoblju od nekakvih desetak godina Austrijsko carstvo ide u poraza, i Habsburška monarhija ide iz poraza u poraz. Uglavnom, nakon što su kapitulirali Austrijanci, što se točno dogodilo? Austrija je izgubila utjecaj u njemačkim zemljama i Prusija, Prusko kraljevstvo je ostalo odlučujući faktor. Međutim, tu priča nije bila gotova.
postoji još jedan važan protivnik kojemu smeta ujedinjenje Njemačke, stvaranje velikog jednog carstva, kraljevstva, a to je bila Francuska. I tu će 1870. godine doći do francusko-pruskog rata, u kojem će u bitkama kod Meca i Sedana biti poražena francuska vojska, zajedno na čelu spod sa carom, na carem Napoleonom III, o kojem smo već pričali, i car će kao posljedica tog svog poraza vojnog, Napoleon III će abdicirati ili maknuti se sa prijestolja. U bitkama kod Meca i Sedana, u takozvanom francusko-pruskom ratu, bit će proglašeno malo njemačko carstvo u dvorani Versailles, znači u blizini Pariza, gdje su se krunili francuski kraljevi. I taj poraz Francuza će Francuzi zapamtiti kao veliko, veliko nacionalno poniženje, a u tom istom znači Versailles će biti proglašeno njemačko carstvo ili Reich, to je sada već drugi Reich. Prvi Reich će biti onaj srednjovjekovni, sveto njemačko rimsko carstvo, a ovo će biti drugi Reich. U četvrtom razredu ćemo učiti i o trećem Reichu. Znači, carem će biti proglašen pruski kralj Wilhelm I, bit će donesen ustav, znači kraljeva vlast će biti ograničena, sjetite se toga šta znači imati ustav u državi, i to će biti savezna država sa glavnim gradom Berlinom. Na ovoj slici možemo vidjeti kako su se zapravo susreli Napoleon III i Bismarck, a na ovoj slici, iako je loše rezolucije, možete pogledati bolju varijantu negdje na internetu potražiti, ovdje vidite čin proglašenja njemačkog carstva. Znači, ujedinjenje Njemačke će zapravo ići kroz nekoliko faza. Prvo rat protiv Austrije, nakon toga rat protiv Francuske. Koja će biti posljedica ujedinjenja Njemačke? Vrlo buran gospodarski razvoj. Sada su sve te državice ujedinjene u jednu cjelinu. Nema više carina, nema više granica. Sve je pod nekakvom dirigiranom kontrolom. Njemačka je država koja je bogata rudama, koja ima veliki industrijski potencijal, i Njemačka će krenuti grabiti velikim koracima naprijed. Međutim, veliki problem će biti u tome što neće imati svojih kolonija, i sada ona se također želi priključiti u tu utrku. Doći će do pojačane urbanizacije, preseljenje ljudi u gradove, sa sela u gradove, imaju, znači, za ono vrijeme jako dobru prometnu mrežu, i bit će ukinute razne carine, što onda potiče trgovinu i razvoju. Onda se ovdje spominje kod same industrije, jedan industrijalac koji se zvao Krupp, koji je bio specijaliziran za proizvodnju vlakova, topova, raznog oružja i sve to od proizvodnje čelika. Želim da sada se sjetite lekcija koje se vežu za drugu industrijsku revoluciju. Pričali smo o Siemensu, pričali smo o Wilhelmu Benzu, o Karlu, o Benzu i Daimleru, znači kao izumiteljima automobila, povežite te stvari. I konkretno, glavna perjanica Krupove proizvodnje topova je bio top koji se zvao Debela Berta, on će imati jako veliku ulogu u Prvom svjetskom ratu, jer je mogao na jako velike udaljenosti, 40-50 km, gađati svoje mete. Evo ovdje možete vidjeti ilustraciju, to jest fotografiju te naprave. I uglavnom, Njemačka će se, znači, zbog rasta svoje industrije priključiti utrci za kolonijama. I postojat će jedna ideologija, također koja će se zvati Drangnahosten, hrvatski bismo to preveli istočna politika ili odnos Njemačke prema državama na istoku Europe, gdje će im u interesu biti nekako se povezati sa Austro-Ugarskom i možda prodrijeti do Osmanskog carstva, koje je bilo bogato naftom. Zapamtite to, nafta krajem 19. stoljeća postaje ključan energent koji potiče daljnji svjetski razvoj. Ugljen polako postaje nepraktičan, o tome ćemo još pričati. Znači, oni pokušavaju preko Osmanskog carstva doći na područje današnjeg Bliskog istoka, gdje su velike količine nafte, ali o tome ćemo još detaljnije pričati, i pokušat će naći neke svoje kolonijalne posjede u Africi i Aziji. Evo, toliko za danas, hvala vam. Gdje ga? Mislim da tu.